vidljivo je i jasno da IDS-ova politika nema alternative za Istru. I na 15 godina sve govori da će IDS i nove izborima polučiti odličan rezultat, što znači da smo 19 godina uspješno i ispravno upravljali Istrom. To nije mali period, to je puno godina. Međutim, vidljivo je da Istra ima sjajne rezultate na mnogim područjima, toga, da ne živimo u dobrim vremenima. Svjesni toga da nije lako. Međutim, 90. godina bio je rat, loše gospodarstvo, uspjeli smo izvući, pokrenuli smo novi razvojni ciklus početkom 2000. Učinit ćemo to i sada. Mi našim građanima smo dužni učiniti ono što oni očekuju od nas, a u svakom slučaju svjesni smo toga, gospodarski rast, kvalitetan život i ono što od nas očekuju. Mi ćemo to napraviti jer mi to znamo kako napraviti.